Interuniverzitetskom centru održava se 29. ljetna škola moždanog udara i ove godine škola se održava zaslugom akademkinje Vide Demarin, dok je suorganizator odjel za neurologiju Opće bolnice Dubrovnik. Škola je namijenjena neurolozima, neurokirurzima, neuroznanstvenicima, kao i internistima, epidemiolozima te liječnicima obiteljske medicine. Na temelju jednog velikog istraživanja Lancet Commission on Dementia, taj Lancet vam je jedan naš zaista sjajan jedan časopis zapravo znanstveno stručni, oni su istraživali više godina sve studije koje su se bavile sa demencijama i ustanovili su, analizirajući njih 180 i nešto, da se 35% svih demencija može spriječiti određenim intervencijama u tijeku života. U prostorijama folklornog ansambla Linđa u Lazaretima prvo predavanje iz područja tradicijske i nematerijalne kulturne baštine održao je etnolog Ivica Kipre. Prva dva tematska bloka, godišnji običaj u hrvatskoj tradiciji i karakteristike životnih običaja, dala su opći uvod i pregled hrvatske etnološke baštine te objasnila značenje termina običaji i njihovu ulogu u formiranju identiteta i kompleksa kulturne baštine zajednice. Događanje je ostvareno u sklopu projekta Lazareti kreativna četvrt Dubrovnika. U galeriji Dulčić Masle Politika predstavljena je grafička mapa Dražena Trogrlića Nebo moga voćnjaka. Mapa sadrži 16 listova papira, od čega su na 11 listova akvarelirane grafike, koje su otisnute u 50 primjeraka. Grafičku mapu uz autora predstavio je i ravnatelj umjetničke galerije Dubrovnik Marin Ivanović. Velikim dijelom Antonija Vivaldija, 4-godišnja doba, otvoreno je drugo izdanje ciklusa barokne glazbe Orlando Furioso. U atriju umjetničke galerije Dubrovnik pod vodstvom glazbenog direktora Dmitrija Sinkovskog koncert je održao Dubrovački simfonijski orkestar. Ciklus će objediniti 4 koncerta, a posljednji će se održati 12. lipnja u atriju Kneževa dvora. Sutra od 18.20 na programu Dubrovačke televizije svakako pogledajte emisiju o zdravlju Zdrav grad zdravog duha, dok od 21.20 možete pogledati dokumentarnu emisiju Bruce Lee živi.